Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci i u moju malu kuhinju. Danas ćemo samo jedan mali kratki video kako pripremiti rotkvu sa medom. Dakle, to vam je prirodni lijek protiv kašlja i olakšava stanje bronhitisa. Dakle, sve iz prirode što je može biti samo dobro, ne može vam naškoditi. Ovu rotkvu treba dobro sada fino oguliti. Postoje dva načina. Postoji način da joj napravite kapicu, da odrežete ovaj vrh. Naravno, prije toga bi je dobro oprali i oribali. I onda izdubite nožem i stavite meda unutra, stavite uz djelu, poklopite sa tim poklopcem i ostavite da pusti taj sok. Međutim, ja ću raditi jedan lakši način. Mislim da nam je svima onako malo više prilagodljiv, jel? Tako što ćemo rotkvu komplet oguliti i nasjeckati na kocke te zaliti ovim medom koji je također domaći. Nakon što smo je ogulili i oprali te posušili ubrusom, sada ćemo fino da je nasjeckamo na kocke. Kocke prebacimo u jednu staklenu posudu. Kocke ovako pritisnite dole, fino, slobodno, čistim rukama, nju to ništa ne boli. Sada, nakon što smo to uradili, dodajemo med. To je završni dio što se tiče pripreme. Otprilike nekih 2-3 kaške, znači pospijete odozgo polako. Kod mene je ovo jedno 5 kašika, ima puno rotkve, ali nema veze, sve će se to popiti. Eto ga. Sada ćemo zdjelu pokriti folijom ili običnom ili bilo čime i dobro ušuškati ovako. Ostaviti da stoji 12 sati. Za 12 sati rotkva će da pusti i sok, tako da ćete dobiti jednu tekućnu koju ćemo procijediti. Vidjet ćete na kraju da vam sada ne objašnjavam. U svakom slučaju ovako ušuškano ostavite na sobnoj temperaturi 12 sati. I evo mene poslije 12 sati. Vidite koliko je soka pustila rotkva. Pogledajte koliko toga ima. Ja sam pripremila tu jedan mali galon u koji ću to sada fino da procijedim prije svega u jednu zdjelu. I evo, sirup smo procijedili. Sada ćemo ga izliti u neku staklenu posudu na kojoj imate poklopac. Vidite kako je u tečnom stanju. Kao sirup iz apoteke. Ali prirodan i zdrav. Znači, nema nikakve hemije u njemu. Ovo obavezno probajte u slučaju da vam bude zatrebalo jer ovo je prijeki lijek. Eto, ako treba i vašim prijateljima, podijelite s njima video, dajte im savjet. Nadam se da sam vam pomogla. Ako vam se sviđa, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste pa se gledamo opet. I još jedna mala napomena. Nakon što zatvorite, stavite u frižider.